Bog, zovem se Petar Isek i bivši sam učenik srednje škole Zlatar, smjer upravni referent. I trenutno radim u općini Novi Golubovec, u jedinstvenom upravnom odjelu. Moj posao je dinamičan i svaki dan je drugačiji. Neke od glavnih odrednica mojeg posla su komuniciranje sa strankama i partnerima, te pronalaženje rješenja za njihove upite, vođenje upravnih i neupravnih postupaka, pa sve do izrade projekata i projektnih dokumentacija za razvitak i podizanje standarda naše lokalne zajednice. Kako sam rekao i u početku, bivši sam učenik srednje škole Zlatar, koju sam završio, te se ovim putem obraćam vama, budućim generacijama, koji u ovom trenutku birate usmjerenje u daljnje školovanje. Rad i trud koji ste u prijašnjih 8 godina ulagali u sebe, sada ćemo otvoriti novo poglavlje u životu. Vjerujem da mnogi ne znaju što će biti i što će odabrati. Vjerujte, svi smo bili u istoj situaciji, te vam ovim putem želimo olakšati vaš odabir. U srednjoj školi Zlatar bilo je to jedno zanimljivo i nezaboravno iskustvo, koje će zauvijek ostati mi u lijepom sjećanju. U srednjoj školi Zlatar očekuju vas novi profesori, koji će cijeniti vaš trud i rad, koji će biti uz vas i kroz vaše cjelokupno obrazovanje, a i poslije kroz nastavak vašeg školovanja. Profesori koji vole da učenici aktivno sudjeluju u satu. Ponovno bi upisao srednju školu Zlatar ponaviše zbog mojeg bivšeg razreda, s kojim sam proveo nezaboravne trenutke. Te svim budućim generacijama jedan mali savjet. Budite složni razred, jer odastanjem u krugu razreda steći ćete nove prijatelje, koji će vam biti i prijatelji kada završite sa srednjom školom. Nadam se da sam vam barem malo približio srednju školu Zlatar, te da će vaš odabir biti lakši. Pozdrav!